Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might. I pozdravima i dobrodošli u novi klip. U današnji klip će biti skroz drugačiji od ostalih klipova. U ovom klipu radimo reakciju nad reakcijom Bakinu i Đodinu pjesmu Paketići. Prvi put kada sam preslušao ovu pjesmu, baš mi je se ova pjesma dopala i odmah sam odlučio da uradim reakciju, da podijelim sama reakciju. I obavezno ostavite like, subscribe i zapratite me na Instagramu samir.husika. Ko me zaprati u sljedećem video će dobiti pozdrav i I želio bi da se zahvalim Baki Prasetu na milijun pređenih subscribera koji on tu postigao svoj trud i svoje uzlaganje. I da ne duljim ovaj video, idemo odmah da odradimo tu reakciju. Kao što možete vidjeti, izgleda da je Baka Prase na početku ove pjesme stavio ko reklamu, ono ko uvodna reklama. Vidite, on svira klavir, a jel mu, ovo su mu Nike, jel smo ovo sponsor ili onako obuku, tu nemam pojma. Kao što vidite, on je obučen sav u novogodišnje, pošto ova novogodišnja pjesma. Baš mi se ljudi sviđa ovo, baš mi se sviđa ova melodija i ovaj tekst ove pjesme, baš mi se sviđa tu i ovaj snijeg. Baš je sam to pogodio uz ovu pjesmu. Kao što je, sviđa mi se ova njegova scenografija koju on tu sklopio. Koji on to uklopio uz ovu pjesmu. Baš je to kod ovih pjesama, baš se to traži. Da se uklopi scenografija, ali on je to uklopio sve uz ovu pjesmu. Sedim doma, čekam paketiće, došlo nova. Gledam loma sneg, kako topi se sa krova. Pa soma, 19 godina se slavi. Mraz na ulici, a znam da nije pravi. Na polju je hladno i neprestano be. Ispod minusa je palo, al centar na vas gre. Deda mraze, alo, kada ćeš da kreneš? Gabi blen i čekam porost ispod jelke. Zovem drugare da kažem da mi jesam prazan. Kupite vodu i cokiće, dotrih će biti strašan. Dodaj mi brato, mama, kolačite pravi. Slatki su popusta sa kapićem na glavi. Ej, ukrasi jelku za novu krase. Neće lampice da se gase. Nema problema, paket, paketići stižu. Zvončići. Baš mi se sviđa njegov ovaj refrim, ovaj njegov refrim koji on to pjeva, baš mi se sviđa, to mi se baš sviđa u ovoj pjesmi, a cijela koja pjesma je baš dobra. Kao što vidite, ovo je Đoda, baš me je Đoda iznenadio svojim pjevanjem. Baš me je iznenadio, ovo je pjesmi, je baš dobro pjeva. Kao što vidite, on je garant ove, kako bi rekao, ove ribe platio ili mi je nešto je u ovom videu da bile. Al Baka Prase je bolji od ovoga Jody, ali on je dobar, al Baka Prase na prvom mjestu. Al baš me je iznenadio Čota svojim pjevanjem. Kakav bre ledio, kakim paketićima pričaš, sine si lud? Da Baka Prase nema sluha i da nema, kako bi rekao, ideja da snima, ne bi on bio na današnjoj YouTube sceni. Neki YouTuberi
na YouTube ceni na mogu napravi pjesmu na neku ko bezveznu, ali to nije to ko što ovaj zna. On ima sluha, ima ideja šta da snima i čovjek snima to što on to svoje to misli da to mora to uspjeti. Uspio je na današnjoj sceni. Na današnjoj sceni on je to uspio. Na YouTube sceni, kako bi rekli. Pozoveš se drugare, onda si zajedno slavite, smete se, jedete čoko kolačiće mamine, onda napolje da najbolje je da zapališ vatromet, raduješ se mnogo, sve je belo jer je pao sneg, pokrio je breg dok čekam ne da mraz, a ne sme da žuri, klizava je sneža stas. Baš je se potrudio oko ove pjesme, baš. I to mi je se baš to dopalo, što sam potrudio oko ove pjesme. Ima ljudi u kojim je samo išake, da im samo ispadne pjesma, da bi je samo ispjevali i da bi dobili koji pregled. Nije to. Ova je se baš pretrudio oko pjesme i kao što vidite četvrti je u trendingu. Četvrti u trendingu s pjesmom je četvrti. Kao što vidite, ova pjesma snimana u nekom klubu. Svoj dio pjesme su snimili, čudin dio pjesme su snimili u nekom klubu. U nekom klubu. I ako vam se svidio ova moja reakcija kako sam odradio na Mokinu Pasetovu pjesmu, obavezno ostavite, da ponovim, obavezno ostavite like, subscribe i zapratite me na Instagramu samir.husika i vidimo se do sljedećeg videa. I good morning.